Dobar vam dan. Vrijeme je za dnevnik Osječke televizije u kojem donosimo. Dosadašnji župan Vladimir Šišljagić je službeno predao dužnost novoizabranom županu Ivanu Anušiću. Anušić kao prvi projekt najavio sjednicu vlade RH u Osijeku. U Vinkovcima je održana 6. regionalna konferencija gospodarstvenika Sinergija kao ključ oporavka, istaknuta važnost sinergijskog povezivanja gospodarstva s akademskom zajednicom. Osječki Unikom nastavlja s projektima smanjivanja količina miješanog komunalnog otpada, već sada se razvrstava 20%, a do 2020. plan dosegnuti 50% razdvojenog otpada. Po isteku zakonskih rokova u Osječko-baranjskoj županiji, dosadašnji župan Vladimir Šišljagić službeno je predao dužnost novoizabranom županu, Ivanu Anušiću. Šišljagić mu je simbolično predao knjigu u kojoj su sadržane sve relevantne informacije o radu županije u protekle 4 godine. Kao prvi zadatak, novi je župan naveo ubrzavanje čitavog sustava, za koje je ustvrdio da je spor, a kao prvi projekt sjednicu Vlade Republike Hrvatske u Osijeku. Kao prve poteze novi je župan naveo razgovore s pročelnicima i čelnicima županijskih tvrtki kako bi ih upoznao i ocijenio kako rade i koliko produktivno. Nakon toga rekao je na primopredaji odlučivaće o eventualnim smjenama, no za taj potez ima vremena. Jedan od prvih ciljeva je ubrzati sustav. Administracija je prevelika, administracija je prespora, birokracija je prespora, pretroma i ona se svak mora ubrzati. Ne mora se mijenjati, ali se mora ubrzati. Ja sam jedan, znači podsjetit ću vas, jedan od mojih projekat, tamo i tako nazvati, je bio da će se građevinske dozvole morati u roku od 15 dana izdavati u Osječko-baranjskoj županiji. Se ne može više čekati 3-6 mjeseci i godinu dana. Posebice ako govorimo o strateškim projektima, projektima investicija, gospodarskih, sve drugo, to u roku od 15 dana mora se biti gotovo. Anušić je mišljenja kako će se održavanje sjednice vlade u Osijeku pozitivno odraziti na ovaj dio Hrvatske. I nastavak projekta Slavonije koji je već u ovih prvih 6 mjeseci 750 milijuna kuna investirao u Osječko-baranjsku županiju kroz razne projekte, nastavak tih projekata i svega onoga što se tiče velikih mega projekata, ajmo i tako nazvati, koji ovise od centralna. Govorimo o 5C koridoru, govorimo o sustavu navodnjavanja, govorimo o vodnoj stepenici, govorimo o elektrani na plinskoj elektrani u Osijeku, govorimo o centru za gospodarenje otpadom i tako dalje i tako dalje. Upravo su to projekti za koje i donedavni župan Šišljagić smatra da su bitni za našu županiju, tako da će usprkos smjeni vlasti doći do nastavka rada u sličnom pravcu. U sve nabrojano to su i neki manji, ali građanima vrlo bitni projekti. Projekti nastavno-školskih dvorana koji su u tijeku, koji se moraju završiti, centar za autizam primjerice, poliklinika koja se radi u Belom Manastiru, u zdravstvu, školstvu, prosvjeti, projekti prema fondovima Europske unije. Naprosto to je nešto što je samo po sebi razumljivo i mislim da će se to i nastaviti. Uz povratak svoje profesije, Šišljagić je najavio i aktivan angažman njega i snage Slavonije i Baranje u županijskoj skupštini. To je pozdravio i župan Anušić, najavivši konstituirajuću sjednicu za 27. lipnje i rekavši kako očekuje doprinos svih političkih opcija. Njegov fokus bit će prvenstveno gospodarstvo. Gospodarstvo se sačinjava niz grana, ne samo gospodarska zona, ne samo proizvodnja, nego i turizam i sve ono što na neki način čini živim ovaj sustav. Nemam poseban fokus na ništa, a da me nešto ne zanima, fokus je apsolutno na svemu. Sve ćemo početi raditi paralelno, ali neke su stvari bitnije od nekih koji se moraju odmah rješati. Njegov gospodarski plan ima zacrtana 343 projekta, zaključuje Anušić, i ono što je obećavao u kampanji namjerava i ispuniti. 6. regionalna konferencija gospodarstvenika Sinergija kao ključ oporavka održala se u Vinkovcima i okupila predstavnike državnih i gospodarskih institucija, ali i same poduzetnike i obiteljske poljoprivredne gospodarstvenike. Kroz niz predavanja i panel rasprava prikazani su primjeri dobre prakse, vođeni motom organizirano jedinstveno domaće tržište, mogućnosti vizije. Preko 160 sudionika konferencije Sinergija kao ključ oporavka svojim je sudjelovanjem željelo poslati poruku da je suradnja između svih sfera u području politike i gospodarstva nužna za kvalitetniji i brži napredak Slavonije, Baranje i Srijema. To je zajedništvo, to je proaktivnost svakog pojedinca, ne više očekivati da će neko drugi riješiti naše probleme. Kroz primjere dobre prakse ove godine ih stvarno imamo izvrsne i njih čak 7. Nadam se da ćemo poslati isto tako i rješenja kako i u kom smjeru dalje.
Ono što se više puta moglo čuti tijekom konferencije bilo je da Slavonija može više i bolje, a podršku cijelom projektu dala je ministrica regionalnog razvoja i fondova Europske unije Gabriela Žalac. Drago mi je da je upravo to tema, sinergija kao ključ gospodarskog oporavka, upravo znači sinergija Vlade Republike Hrvatske, lokalne regionalne razine, gospodarstvenika, poduzetnika, svih onih koji trebaju doprinijeti rastu i razvoju. Samo tako možemo zajednički ići naprijed i kroz projekt Slavonija koji smo osmislili u ovoj financijskoj perspektivi, a isto tako i posebno od sljedeće godine kada krenemo kreirati ono što trebamo napraviti u onoj novoj financijskoj perspektivi. Podrška proizvođačima, ali i stvaranje ozračja dijaloga između svih aktera na tržištu nužno je u perspektivi stvaranja gospodarskog rasta, naglašena je tijekom konferencije. Upravo smo mi ti koji se trudimo povezati s jedne strane naše gospodarstvenike koje sve zastupamo, s druge strane nositelje politika, regulatore i sada po najnovijem i akademsku zajednicu da bi upravo stvarili taj sinergijski efekat za koje smo mi apsolutno uvjereni da jedini zdravi način pokretanja gospodarstva, a samim time i kvalitete života. Visoka kvaliteta života trebala bi postojati u jednoj od najidealnijih europskih poljoprivrednih regija, a primjere svojeg uspjeha prezentiralo je i nekoliko proizvođača s lokalnog područja. Pojedinac danas jako teško i gotovo nemoguće da može nešto napraviti. I to je upravo ono što prepoznaje Europska unija i što je preporuka Europske unije, udruživanje pogotovo poljoprivrednih proizvođača, odnosno proizvođača hrane. Mi smo jedan mali narod koji je krenio u šparogu koji je sad, da ima reći, to je jedna nova kultura. Nova kultura je i za mene, gdje sam znači, prije 5 godina se odlučio da taj posao radim. Inače se ja bavim i ostalim kulturama, ali sam tu već neke 20 godina na tržištu. Šparoga je kultura koja je nova i novina je sama za mene i svake se godine učim, ali evo kažem, na nama je da se što bolje educiramo i da što bolje napravimo tu svoju priču. Odlučio sam se raditi nešto što ne radi niko, da bi eliminirao konkurenciju, a većinu proizvoda izvozimo van, tako da je Hrvatska je premalo tržište i malo su ljudi educirani da bi ovdje mogli nešto ostvariti ozbiljnije. Što proizvodite? Kivano, marakuju, čili, butenu tikvu, slatki krumpir, žute lubenice izvana, iznutra, indijanske banane, mongolske borovnice, mongolske trešnje. Kroz niz predavanja i panel rasprava na ovoj su konferenciji prikazani upravo spomenuti primjeri dobre prakse, a diskusije su vođene motom organizirano je jedinstveno domaće tržište, mogućnost i vizija. Osječani prednjače u gospodarenju otpadom. Već sada se u osječkim kućanstvima razvrstava oko 20% od ukupne količine otpada, a do 2020. plani tvrtke Unikom dosegnuti 50%, što je izgledno s obzirom na sadašnje trendove. Nijedna prilika za razvijanje sustava odvojenog otpada se ne propušta, tako je danas obilježen početak provedbe drugog dijela europskog projekta preko granične suradnje Osijek-Pečuh, iz kojeg će za Osijek biti nabavljene posude, komposteri i druga oprema prilagođena kolektivnom, odnosno individualnom stanovanju. Osječka tvrtka Unikom nastavlja intenzivno raditi na smanjenju količina miješanog komunalnog otpada s naglaskom na izdvajanje biootpada. Poslužit će u tu svrhu drugi dio europskog projekta prekogranične suradnje Osijek-Pečuh, čiji je početak provedbe obilježen danas. I ove godine ćemo također u sklopu ovog projekta građanima grada Osijeka dijeliti posude za odvojeno prikupljanje biorazgradivog otpada. Konkretno, jedan dio posuda će biti za korisnike u kolektivnom stanovanju, dakle u zgradama, a drugi dio će biti kućni komposteri, odnosno namijenjeni korisnicima u kućama. Putem projekta Two Regions to Sustain vrijednog 273 tisuće eura bit će nabavljeno 2000 posuda od 16 litara za korisnike u kolektivnom stanovanju, 120 posuda od 120 litara za biootpad u kolektivnom stanovanju, 300 kompostera za individualno stanovanje, a izradit će se i edukativni priručnici. Naš konačni rezultat je smanjenje miješanog komunalnog otpada. Iz godine u godinu Osijek je tu sve bolje i bolje i to bi na kraju trebali i osjetiti upravo naši korisnici kada uredba krene u primjenu, kada se po njoj bude radila struktura cjenika i kada se po njoj zapravo bude provodila naša usluga. A to znači da će na cijenu odvoza otpada u budućnosti Osjećani moći utjecati svojim ponašanjem. Cijena odvoza smeća bi trebala ostati u okvirima ove ako se korisnici budu pridržavali svih onih mjera koje su im na raspolaganju, znači ako budu proizvodili sve manje i manje miješanog komunalnog otpada, koristili eko otoke, koristili posude koje su im u domovima za odvojeno prikupljanje otpada, koristili reciklažno dvorište. Mi moramo zapravo penale koje ćemo mi kao jedinica lokalne samouprave plaćati kroz poticajne mjere za odlaganje svake prekomjerne tone na odlagalištu Lončarica Velika moramo upravo prenijeti na one korisnike zbog kojih se to i događa. Mislim da je to krajnje pošteno.
Partner u danas promoviranom projektu Two Regions to Sustain je grad Pećuh, a dva će grada nakon provedbe projekta napraviti analizu stanja. Da ćemo putem tih upravo rezultata koji će jedna i druga skupina izvršiti, vidjeti šta ćemo dalje, odnosno kako ćemo dalje nadograđivati naš sustav. Ja moram napomenuti da je pretprošli tjedan na sjednici vlade prošao prijedlog odluke o komunalnom otpadu, znači mi na godinu moramo u Osijeku završiti tu priču i na godinu moramo početi dijeliti svima u Osijeku posude za odvojeno prikupljanje biorazgradivog otpada da bismo ispunili direktive. A u tome ne bi trebalo biti problema. Osječki Unikom među vodećim je tvrtkama u gospodarenju otpadom. Već sada se razvrstava oko 20% od ukupne količine, a do 2020. plan je dosegnuti 50%, što je vrlo izgledno s obzirom na sadašnje trendove. U susret kraju školske godine u županijskoj upravi održana je završna konferencija o dva važna projekta u slavonskom školstvu. Projektom Učimo zajedno 81 dijete s posebnim potrebama imalo je i ove godine na raspolaganju pomoć asistenta u nastavi, dok je kroz projekt osiguravanje školske prehrane za djecu u riziku od siromaštva po prvi puta 1556 učenika i siromašnih obitelji imalo osiguran besplatan obrok. U susret kraju školske godine podlače se crte pod ova dva projekta za koje je zaključeno kako bi ih bilo poželjno provoditi i iduće školske godine. Prvi puta proveden projekt osiguravanje školske prehrane za djecu u riziku od siromaštva samo je potvrdio razmjere siromaštva na području županije. Pravo na besplatnu prehranu ostvarivala su djeca iz siromašnih obitelji, a da ih ima toliko nisu ni sami ravnatelji škola slutili. Trećina djece ima pravo na besplatnu prehranu. To je stvarno ovaj jedan frapantan podatak, strašan, i ja se nadam da će se situacija u budućnosti popraviti. Tome se nadaju ravnatelji svih obuhvaćenih škola s područja županije. Na početku smo imali jedan kriterij, to je bila zajamčena minimalna naknada, znači da su to djeca roditelja korisnika zajamčene minimalne naknade. Te kriterije smo proširivali obzirom da su nam ostala još nekakva sredstva. Pa tu je bilo da su roditelji nezaposleni, morali su dostavljati izjavu o nezaposlenosti, samohrani roditelji itd. Projekt je financiran iz EU fonda za najpotrebitije, a podjednako su velike potrebe za besplatnom školskom prehranom i na području gradova kao i sela, tako da će se nastojati sve pripremiti za ovu mjeru ako je bude i za iduću školsku godinu. Također se kraju bliži i projekt Učimo zajedno, kojim je ove godine 81 dijete s posebnim potrebama imalo svojeg asistenta u nastavi. Nažalost, postoje brojna djeca koja imaju teškoće u učenju, ali i razno razne fizičke teškoće, te su im potrebni pomoćnici kako bi prevladali te barijere. Dok se mnogi roditelji i za ovaj projekt nadaju kako će biti nastavljen i iduće godine, podsjećaju da su škole obvezne predati zahtjeve za djecu kada za to dođe vrijeme. Sve je na školi, znači škola predaje zahtjev za pomoćnikom u nastavi ako dijete udovoljava kriterijima koja su raspisana natječajem. Naravno, mi uvijek tražimo suglasnost roditelja. Oba projekta pokazala su se od presudne važnosti za stotine učenika na području županije, koje u razvijanju maksimalnih potencijala ograničavaju standard s jedne ili psihofizička ograničenja s druge strane. U okviru Trodnevice uoči blagdana Svetog Antuna svečano je otvoren obnovljeni klaustor Franjevačkog samostana Vukovar, a središnje mjesto zauzima brončani kip Svetog Antuna Padovanskog. Ovim činom završena je obnova Franjevačke crkve i samostana, a u klaustru će se održavati koncerti, predavanja, filmovi, radionice i okupljanja, a sam prostor je predviđen kao mjesto mira, sabranosti i molitve. Uoči blagdana Svetog Antuna svečano je otvoren obnovljeni klaustor Franjevačkog samostana Vukovar, a središnje mjesto zauzima brončani kip Svetog Antuna Padovanskog. Kip je djelo autora akademskog kipara Igora Maštruka iz Zadra. Gotovo dvije godine smo stvarali ovaj kip. Mi smo imali evo svojih želja kako bi prilike htio, a onda smo prepustili njemu da on sa svojom kreacijom dođe do ovoga do čega je sam došao. To je bronca, ona će s vremenom dobiti svoju lijepu patinu, svjetlo-zelenu patinu, tako da će u ovom prostoru izgledati ne toliko taman kao što je sada, on je ipak nov, ali s vremenom će on dobiti svoju jednu zelenu ljepotu. Sveti Ante je svetac kojemu je Bog udjelio posebnu karizmu, a on je 100% iskoristio za Božju slavu. Prikazan s djetetom Isusom, prikazan s Biblijom, kao širitelj evanđelja, riječi Božje u Bibliji, Krist, riječ Božja, ukazao mu se, bio na njegovu srcu,
svetac je koji baš po tome, po Bibliji, Evanđelju i djetetu Isusu privlači cijeli svijet. Ovim činom završena je obnova Franjevačke crkve i samostana, a prostor je zamišljen kao jedan potpuno novi multifunkcionalni sadržaj u gradu Vukovaru. Ovo je vukovarski prostor, rekao bih dragocjeni prostor za duhovno svakome tko bude dolazio ovdje u naš samostan i crkvu. Htjeli smo ga namijeniti da ljudi mogu doći, prije svega vjernici koji vape za duhovnošću, da ovdje mogu pronaći svoj mir. Svetu misu i blagoslov kipa vodio je župnik iz Tučepa fra Nediljko Šabić. Na jedan način ugradio sam se obnovu malo i samostana i evo ovog lika svetog Ante, ovog kipa, a Vukovar mi je bio uvijek u srcu, posebno od onda kad sam vidio njegovu patnju. Vjernicima u Vukovaru dovršetak ovog projekta znači mnogo, jer sada imaju još jedan sadržaj usko vezan uz omiljenog im svetog Antu. Sigurno za nas vjernike da to puno znači. Mi smo ovdje svake nedelje na misiji, svaki dan se nešto novo događa, ovo je jedan od malo većih događaja i pri kraju ovog završetka obnove crkve, vrijeme je to tako da i dođe. Sveti Antun je kao vukovarski zaštitnik i svetac. Za nas, inače, kak da kažem, nekad se Sveti Anton puno štovao, čak su i pravoslavci dolazili. I to je bilo nešto, sva sjela su se okupljala i bilo je predivno nešto. A sad ovo ponovo vraćanje njega i prekrasan uređen prostor i da ponovno oživljavanje te vjere i povjerenja u Svetog Antu da će nas ponovo zagovarati. To je nešto, ono, znate, kad duša osjeća. Ovaj prostor je bio prije gotovo nepristupačan zbog toga što su se ovdje održavali paunovi koji su imali svoju ljepotu. Međutim, evo, mi smo ipak došli do zaključka da ono što trebamo ponuditi je nešto sveto i sakralno. Ekologija je lijepa i mi Franjevci njegujemo ljubav prema prirodi, prema svim stvorenjima, ali evo, ipak nas je nekako ova nova dimenzija da ljudi mogu ovdje doći, odmarati svoju dušu, pomoliti se, to je ono što je prvo. Prostor klaustra bit će otvoren i za mnogobrojne hodočasnike koji u Vukovar stižu u okviru davanja počasti Vukovaru žrtve Domovinskog rata ili pobožnosti Svetog Antuna. Svoj jubilarni 40. domaći trofej osvojile su igračice ženskog nogometnog kluba Osijek, koji je tako postao jedan od najuspješnijih klubova u hrvatskoj sportskoj povijesti. Nakon nedavno osiguranog 21. naslova prvakinja Hrvatske, nogometašica Osijeka po 19. puta superiorno su osvojile pokal namijenjen osvajačicama Kupa Hrvatske. U finalnom susretu koji je odigran pred oko 300 gledatelja u Daruvaru, Osječanke su vrlo uvjerljivim rezultatom 8:0 pobijedile ekipu Trnave iz Goričana. U prvom poluvremenu pobjednik je već bio poznat jer učenice trenera Kolaka i Bergera vodile su 3:0. U nastavku su postigle još 5 pogodaka za novo veliko slavlje ekipe s Osječke Mačka Mame. Pogodke za Osječke Zečice postigle su Andrelić 3 te Baban, Kunštek, Lojna, Joščak i Vratar Kapirić iz 11 terca po 1 pogodak. I sutra se nastavlja razdoblje pretežno sunčanog, vrlo toplog i vrućeg vremena. U većini predjela bit će male, u unutrašnjosti zemlje popodne i umjerene naoblake. U kopnenim će predjelima puhati slabistočni i sjeveroistočni vjetar. Jutarnje temperature zraka u kopnenoj Hrvatskoj kretaće se od 13 do 20 celzijevih stupnjeva. U najtoplijem dijelu dana širom zemlje bit će između 27 i 33 celzijeva stupnja. Gledali ste Dnevnik. Lijep vam pozdrav i ostanite dalje uz program Osječke televizije.